Rosewood je projekt financiran u 100% iznosu u okviru programa Europske unije za istraživanje i inovacije Obzor 2020 u vrijednosti od 1.497.935 eura, odobren je ugovorom broj 776754. Obzor 2020 je program Europske unije za istraživanje i inovacije za razdoblje od 2014. do 2020. godine koji objedinjuje aktivnosti 7. okvirnog programa, inovacijske aspekte programa za konkurentnost i inovacije i EU doprinos Europskom institutu za inovacije i tehnologiju. Obzor 2020 pridonosi ostvarivanju ciljeva ključnih strateških dokumenata Europske unije vezanih za istraživanje, tehnologijski razvoj i inovacije Europa 2020 i Unija inovacije te izgradnji europskog istraživačkog prostora. Misao vodilja okvirnog programa jest nuđenje rješenja i odgovora na gospodarsku krizu, investiranja u buduće poslove i razvoj, rješavanja pitanja građana Europske unije o njihovoj materijalnoj sigurnosti, općoj sigurnosti i okolišu, kao i jačanja globalne pozicije Europske unije u istraživanjima, inovacijama i tehnologijama. Struktura Obzora 2020 temelji se na 3 glavnim prioritetima: izvrsna znanost, industrijsko vodstvo i društveni izazovi, 2 horizontalnim aktivnostima, širenje izvrsnosti i sudjelovanja i znanost za društvo i u društvu, te 2 važnim dijelovima Obzora koji su vezani za aktivnosti Europskog instituta za tehnologiju i inovacije i zajedničkog istraživačkog centra. Forests are an essential part of our European natural heritage. They play a major role in the protection of biodiversity and in the provision of ecosystem services such as soil protection, water and air purification. Forests are also helping us transiting towards a low-carbon green economy as well as achieving ambitious energy targets, importantly contributing to Paris Agreement, the Sustainable Development Goals. But further to that, forests also provide important economic benefits. Forest-based businesses contribute as much as 7% to economic growth. The sector employs over 3.5 million people across the European Union. It is EU's third largest employer, just next to metal and food industry. In rural areas in particular, forests are a key resource for improving quality of life and job creation, keeping our rural communities vibrant and alive. But there is a potential to do more and better. And innovation is increasingly recognized as a key factor in balanced sustainable development of the sector. Bio-based industries, for instance, are projected to generate 1 million new jobs by 2030, many of them in rural areas where they are urgently needed. Projekt provodi 15 partnera iz 10 europskih zemalja: Austrije, Hrvatske, Finske, Francuske, Njemačke, Italije, Rumunjske, Slovenije, Španjolske i Švicarske. Partneri iz Hrvatske su Centar kompetencija d.o.o. za istraživanje i razvoj iz Vinkovaca i Hrvatski šumarski institut iz Jastrebarskog. Centar kompetencija iz Vinkovaca je ujedno i Centar za istočnu Europu, jedan od 4 europska centra za održivo korištenje šumske sirovine. Koncept projekta Rosewood je izgraditi europsku mrežu regija koja omogućuje dionicima lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije povezivanje i dijeljenje najboljih praksi, međusektorsku i multidisciplinarnu suradnju u cilju jačanja održivog korištenja šuma te poboljšanja konkurentnosti i razvoja ruralnih područja, europskih regija kao i cijele Europe. Hrvatske šume gospodare šumama u Republici Hrvatskoj na temelju Zakona o šumama i nacionalnoj šumarskoj politici i strategiji, te preko 150-godišnjoj tradiciji uređivanja šuma u Hrvatskoj temeljene na principu potrajnog gospodarenja, što podrazumijeva vođenje brige o prirodnoj i biološkoj strukturi šuma kao i biološkoj raznolikosti u tih istih šuma, a isto tako trajno povećanje gospodarskih i opće korisnih funkcija šuma i stabilnosti naravno tih istih šuma. Što se tiče same Uprave šuma Vinkovci, Uprava šuma Vinkovci ima dugu tradiciju gospodarenja šumama. Poznati smo po hrastu lužnjaku koji je najvažnija vrsta u Spačvanskom bazenu. Hrast lužnjak je poznat ne samo u Hrvatskoj nego i širom Europe.
a Hrvatske šume, odnosno Uprava šuma Vinkovci, gospodari njime već više od 150 godina na potrajni način. Primijenjeni Rosewood koncept se temelji na sljedećim pretpostavkama. EU regije imaju svoje snage i slabosti, ali ne uspijevaju ostvariti dobar prinos znanja ili iskoristiti sinergiju među njima. Znanje i vještine šumarstva i savjetodavnih službi za potporu boljoj iskoristivosti inovacija i najboljih praksi je nužno poboljšati, kao i cjelokupni lanac vrijednosti. Europski okvir je fragmentiran, te se regije ne mogu uskladiti niti iskoristiti sinergijske učinke. Nedostaje sinergijsko djelovanje između ulaganja u istraživanje i inovacije i tijela za financiranje, kao i dosljednost u regulatornom i obrazovnom okviru. Za rješavanje navedenih pretpostavki, Rosewood pruža različite platforme za umrežavanje i interakciju dionika lanca vrijednosti među regionalnim centrima, nudi intenzivne aktivnosti za prijenos znanja i inovacija do dionika, pruža podršku provedbi projekata i razvoju novih ideja, omogućuje planiranje i utvrđivanje sinergije između ulaganja u istraživanje i inovacije i tijela za financiranje okupljanjem aktera i investitora, osiguravajući političku obvezu za regulatorna pitanja i obrazovne mjere. Šumarski fakultet je jedina takva ustanova u Republici Hrvatskoj koja obrazuje ljude na visokoj znanstvenoj razini. Stoga mislim da je Šumarski fakultet kao takav nezaobilazan i važan u razvoju kako šumarstva, tako i drvne industrije u buduće i mislim da Šumarski fakultet je izvrstan i može biti i je danas izvrstan partner u planiranju novih istraživačkih i stručnih projekata. Recimo jedan izvrstan primjer trenutno koji se provodi je suradnja između znanstvenih institucija i tvrtke. U ovom slučaju radi se o istraživačkom projektu između tvrtke Spačva i Šumarskog fakulteta. Specifičan cilj Rosewooda je pružiti dionicima konkretna rješenja za održivo korištenje šumske sirovine u Europi putem obrazovanja i osposobljavanja radne snage, aktivne i učinkovite mobilizacije vlasnika šuma, informacijskog sustava i alata za odlučivanje, vidljivosti tržišta te pristupa tehnologijama i inovacijama. Mislimo da je važnost primjene inovativnih rješenja u proizvodnji novih proizvoda iz drva vrlo značajna, jer na taj način tvrtke dolaze do novih ideja koje onda kasnije pretvaraju u nove proizvode, čime ostvaruju mogućnost da povećaju svoju konkurentnost kako na domaćem, ali prije svega na međunarodnim tržištima i u tom smislu ove aktivnosti su iznimno važne. Kako bi to proveo, Rosewood prati metodološki koncept temeljen na uspostavi 4 regionalna centra koji su povezani kroz regionalne sličnosti: sjeverna, srednja, istočna i južna Europa. Kako bi pojednostavili interakciju i rad s dionicima, kroz Rosewood projekt su osnovana 4 regionalna centra za održivo korištenje šumske sirovine za usklađivanje postojećih rezultata istraživanja, inovacija i dobrih praksi o održivom korištenju šumske sirovine sa specifičnim potrebama praktičara i potencijalom regionalnih centara, podršku iskorištavanja obećavajućih rezultata istraživanja i inovacija u šumarskom sektoru, prepoznavanje novih ideja i potpora novim poslovnim modelima. Krajnji cilj Rosewooda je izgraditi snažnu europsku mrežu regija s 4 mobilizacijska centra za regionalne dionike, koji pružaju potporu za mobilizaciju drva i sudjelovanje kroz dijaloške forume, radionice, stručne razgovore i sl. Regionalni centri uključuju i umrežavaju dionike u cjelokupnom lancu vrijednosti, promoviraju održivi razvoj sektora, istražuju mogućnost novih poslovnih modela prijenosom stvaranjem inovacija, analiziraju stanje obuke u drvnom i šumarskom sektoru, definiraju prijedloge za poboljšanje, identificiraju mogućnosti financiranja, analiziraju politike za drvnu industriju te prenose znanja i koriste sinergijske efekte diljem Europe. Rosewood projekt djeluje kao posrednik i pokretač novih komercijalnih i tehnoloških prilika za održivu mobilizaciju drva u Europi. Projektni partneri su provodili projektne aktivnosti osmišljene kao prilagođeni spoj mjera potpore inovacijama. Spačva ima iskustvo od 1956. godine kako je osnovana na ovim prostorima i dug niz tradicije godina razvoja i uporabe drva. Hrast lužnjak koji raste na ovom području u Spačvanskom bazenu, koji raste 100 do 150 godina, kad se posječe, dođe u tvornicu ovdje i prerađuje se. Zadnjih 6 godina smo značajno upotrijebili taj kaskadnu uporabu drva
jer drvo kad uđe u Spačvu od 100 kubika trupaca dobijete 20 kubika parketa, ostalo je nekakav drvni ostatak. Kaskadna uporaba drva sama kaže da se drvo treba iskoristiti prvo u onom dijelu najvišem ekonomskom i ekološkom. Ekonomskom dijelu da se iskoristi, da se izvučemo što veća vrijednost, a i ekološki da se što manje transportira negdje. Ako imamo neku pilanu koja pili trupce, pa je onda dio piljevine ili piljenice transportira negdje dalje, automatski imate veliki trošak transporta, utovara i istovara. To u ovom slučaju kad je to u jednom krugu kao što je u Spačvi, to je onda značajno smanjeno i ekološki unaprijeđeno. U ovom dijelu kaskadne uporabe drva da bi još usavršili model još nam nedostaje kogeneracija. S kogeneracijom bi još značajnije unaprijedili taj model kaskadne uporabe drva. Trenutno razgovaramo i pripremamo se za taj projekat smo napravili. Kad bi to uspjeli tu investiciju provesti u Spačvi, onda bi značajno unaprijedili taj dio kaskadne uporabe drva. Glavni i dugoročni cilj Rosewooda je smanjenje jaza u znanju i potpori održivoj uporabi drva među europskim regijama kroz uspostavu regionalnih centara za mobilizaciju drva i potporu održivom gospodarskom razvoju šumskih sektora za dobrobit ruralnih područja, regija i zajednica. U Europi postoji potreba za intenzivno korištenje postojećih inovacija, najboljih praksi i sinergija između EU regija i istodobno identificiranje inovativnih ideja u početnim fazama. Također je potrebno bolje razumjeti regionalni europski okvir obrazovanja, mogućnosti financiranja i političkih mjera te ih uskladiti u svim regijama Europske unije kako bi se bolje iskoristile. Rosewood nudi intenzivne aktivnosti prijenosa znanja i sagledava obrazovne usluge u svrhu ostvarivanja svog cilja. Specifični ciljevi prema razvoju regionalnih centara za mobilizaciju drva su razviti i primijeniti regionalne centre za mobilizaciju drva u 4 glavne europske regije, prijenos znanja i komunikacija o ključnim rezultatima istraživanja, inovacijama, potencijalima, novim idejama i najboljim praksama vezanim za održivu mobilizaciju drva i konkurentnost. Identificirati i razviti suradnju i inovacije između aktera u mreži različitih dionika. Pružiti potporu dizajnu novih poslovnih prilika za održivo korištenje drvne sirovine kroz podršku, obuku i znanje, te pružiti potporu potpunoj eksploataciji financijskih, obrazovnih, regulatornih politika u regijama i podržati razvoj novog potrebnog okvira prema potrebama dionika. U zadnjih 6 godina smo investirali preko 150 milijuna kuna u investicije u unapređenje kaskadne uporabe drva i iskorištenja drva. Znači imali smo sušarske kapacitete, suhu doradu i kotlovnicu u koju smo investirali prije 3 godine, gdje smo poboljšali iskorištenje, gdje sa loženjem našeg drvnog ostatka prije koru i lošiji materijal nismo mogli ložiti u kotlovnicu jer su nam kotlovi bili stari, nisu bili ekološki dovoljno dobri. Sad sa tom investicijom možemo i taj lošiji materijal ložiti. I sad kroz taj vid, kao što sam rekao, suha dorada, sušarske kapaciteti, prerada suhih piljenica, proizvodnja peleta i briketa, zaokružujemo ciklus kaskadne uporabe drva. Rosewood prati različite inovativne pristupe u svrhu postizanja svojih ciljeva, kao što su otvorene inovacije i partnerstvo među dionicima lanca vrijednosti i među sektorima. Projekt razvija, dizajnira i implementira 4 regionalna centra za mobilizaciju drva koji uključuju različite aktere, projektne partnere i znanstvenike s interdisciplinarnim iskustvom, šumarske savjetodavne službe, servise za potporu inovacijama, šumarske udruge i klastere i savjetodavne usluge. Članovi su i organizacije koje su pristupile potpisom pristupnice, kao i sve zainteresirane organizacije okupljene u okviru projekta. Čineći inovacije i najbolje prakse poznatim i dostupnim svim akterima, projekt prikuplja i strukturira sve relevantne inovacije i najbolje prakse s ciljem unapređenja okvira za mobilizaciju drvne sirovine, te ih predstavlja na praktičan i primjenjiv način dionicima lanca vrijednosti uključujući i donosioce odluka. Rezultati su prioritizirani prema važnosti za različite regije sukladno SWOT analizama, promovirajući održivu mobilizaciju drva i uporabu dodatnih izvora drva kao novih modela zarade u šumarstvu, kao i u ruralnim i urbanim područjima, umrežavanje mladih vlasnika šuma i šumara kao budućih poduzetnika, znanstvenika, akademske zajednice i predstavnika bioindustrije je ključno te je organizirano u okviru projekta kako bi se procijenio i podijelio potencijal održive mobilizacije drva kao novi izvor prihoda. Mi smo osnovali udrugu privatnih šumoposjednika Vukovarsko-srijemske županije prije sad već 3 godine. Prepoznali smo u našim istraživanjima iz podataka da negdje oko 1300-1400 hektara
u privatnim šumama na području naše županije. Specifičnost je ta da je to ipak velik broj šumoposjednika, oko 4.500, znači nije jedan u jedan uglavnom. Prepoznali smo tu potrebu da se njih na neki način ujedini i da im se pokaže njihove mogućnosti korištenja sredstava iz opće korisnih funkcija šuma kao i iz sredstava Europske unije. Specifičnost udruge posebna je to što su članice naše udruge i grad Vinkovci, općine Nuštar, Njemci, Vođinci i Privlaka koji imaju u svom vlasništvu privatne šume i koji su, evo, mogu reći, prošle godine prošli na natječajima za europske fondove i ukupne vrijednosti 3 milijuna kuna su povukle sredstva za projekte. Članstvo u Rosewood centrima za održivu mobilizaciju drva prilika je za sudjelovanje u Rosewood mreži što doprinosi prikupljanju informacija o stanju mobilizacije drva u Europi i o inovacijama u sektoru, razmjeni iskustava s dionicima na regionalnoj i europskoj razini, upoznavanju novih poslovnih partnera i ostvarenju poslovnih suradnji na radionicama, seminarima, B2B eventima, održivoj mobilizaciji drva u Europi i oblikovanju budućnosti sektora. Centar za istočnu Europu je okupio 53 člana Rosewood mreže, stručnjaka iz cjelokupnog lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije koji predstavljaju različite obrazovne institucije, udruge vlasnika šuma, klastere, nevladine udruge, privatne kompanije, razvojne agencije. Rosewood mreža snažno promovira razmjenu informacija i iskustava, dijeljenjem resursa i stručnosti, uspostavljanje zajedničkih vrijednosti, promociju rada i rezultata, pružanje platforme, poticanje lokalnih institucija i poduzetnika na suradnju i otvorenost za nove inovativne pristupe. Ja očekujem i kao što je u projektu Rosewood, što i naglašava tu suradnju, da ćemo moći kroz taj način da će se stječi ipak maknuti od te neke tradicije loše gospodarenja šumama i povezati sve te dionike u jednu cjelinu. Jer zašto ne bi privatni šumoposjednik svoju šumu legalno mogao prodati nekoj drvoprerađivačkoj firmi ili poduzeću. Zato mislim da je projekt Rosewood na dobrom tragu da ipak to poveže. Uključujući direktno vlasnike i šumare kao primarni izvor informacija, Rosewood je proveo prvu analizu potreba prikupljajući informacije direktno od vlasnika šuma ili njihovih udruženja, te šumara kao osnovni izvor podataka. Analiza potreba je korištena kao input za pripremu uvjetnih okvira s donosiocima odluka. Regije su promatrane pojedinačno unutar svakog centra, a sličnosti istaknute prema zemljopisnom području, kulturnom nasljeđu i aktualnim praksama, obilježjima i rizicima šumarskih sustava. Navedeno je učinjeno u svrhu pojednostavljenja umrežavanja među regijama i smanjenja potrebe za postavljanjem kontakt točaka. Bioraznolikost spačvanskog bazena obuhvaćaju sve biljke i životinje koje obitavaju u spačvanskom bazenu. Dakle, to počeo od ptica, raznih gmazova, sisavaca, riba, rječica, šuma, svih vrsta stabala i tako dalje. Znači sav biljni i životinjski svijet spačvanskog bazena, to predstavlja bioraznolikost. Važnost spačvanskog bazena je uočena naravno još i ranije i kada je sad išla ova inicijativa proglašenja zaštićenih prirodnih vrijednosti područja, onda je spačvanski bazen kao jedna cjelovita šuma hrasta lužnjaka stavljena u Natura područje, Natura 2000, to je ekološka mreža, najveća ekološka mreža na svijetu koju sačinjavaju sva zaštićene prirodne vrijednosti Europske unije, pa je tako prepoznat spačvanski bazen kao jedan raritet i jedno područje u kojem je bioraznolikost izuzetno razvijena i područje u kojem treba stremiti tome da pored šumarenja koje je osnovna djelatnost u spačvanskom bazenu, dakle to rade Hrvatske šume, pored toga dakle, da se ugrađuje i da se vodi strogo računa o zaštićenim prirodnim vrijednostima, odnosno o biološkoj raznolikosti, kako se ne bi taj ekosustav uništavao do te mjere da se postojeće stanje pogorša, nego je cilj svih dionika koji participiraju u spačvanskom bazenu, dakle da zaštite, odnosno da unaprijede ono stanje koje inače smo zatekli da bude još i bolje nego što je sadašnje. Stoga s ponosom možemo reći da je dvogodišnja provedba projekta urodila sljedećim rezultatima: 100 najboljih praksi i 32 primjera inovacija, a prilikom prikupljanja najboljih praksi intervjuirana su 74 stručnjaka. Centar za istočnu Europu sa svojim stručnjacima odabrao je 21 primjer najbolje prakse iz drugih centara, odnosno drugih europskih regija.
Kontinuirano planiranje šumama temelji se na najnovijim dostupnim tehničkim rješenjima i satelitskim podacima s ciljem povećanja učinkovitosti u ekonomskoj, ekološkoj i socijalnoj dimenziji. Forlog je softver za upravljanje šumama i povezani s udaljenom bazom podataka dostupnom putem interneta, a korisnici mogu pristupati putem računala ili mobilnih uređaja. Mobilna aplikacija na pametnom telefonu omogućuje unos podataka o aktivnostima sa terena. ComSilva je projekt u okviru kojeg je razvijena komunikacijska i savjetodavna pomoć za privatne i javne šume te komunikaciju s vlasnicima šuma i intenziviranje odnosa s javnošću u šumarstvu. Cilj plana za socioekonomsku aktivaciju šumskog sektora je promicati socioekonomske aktivnosti sa sljedećim glavnim ciljevima: doprinijeti diverzifikaciji gospodarskih aktivnosti u ruralnim područjima, povećati broj zaposlenih u šumarskoj djelatnosti, poboljšati prihode radnog stanovništva u šumskom sektoru, poboljšati životne uvjete stanovnika ruralnih područja vezanih uz šumske aktivnosti, povećati veličinu šumskog posjeda i postići ekonomski učinkovite površine za održivo gospodarenje šumama, doprinos povećanju dodane vrijednosti šumskih proizvoda. Zajednički drvni terminali služe za prikupljanje i privremeno skladištenje drva iz više malih šuma sa istog područja. Dobar primjer je u regiji Laponija gdje su drvni terminali izgrađeni pored željezničkih prometnica, što dodatno olakšava i pojeftinjuje sam transport. Također, izgradnjom i strateškim raspoređivanjem terminala očuvat će se biljni i životinjski svijet. Fragmentirana vlasnička struktura jedan je od glavnih izazova mobilizacije drva u Europi. Rasprostranjeni manji šumski posjedi uz otežan pristup šumi rezultira visokim troškovima za sječu drva po hektaru. Objedinjavanje šuma je započelo u Finskoj krajem 1800-ih. Početkom 2019. godine u Finskoj je bilo 460 zajedničkih šuma, što je u posljednje vrijeme sve rasprostranjenije. Ukupna površina zajedničkih šuma raste i iznosi već više od 700.000 hektara. Najmanja šuma manja je od 20 hektara, dok je najveća na površini od preko 90.000 hektara. Izmjene zakona o šumama olakšale su integraciju zajedničkih šuma i stvaranje novih zajedničkih šuma. Smjernice za financiranje razvijene su na inicijativu udruga za poboljšanje profesionalnih informacija, obuka i mobilizacije svojih članova, odnosno regrutiranje novih članova, dok su smjernice za financiranje doprinosa šumarstva razvili šumarski savjetnici iz Ureda za hranu, poljoprivredu i šume. Aplikacija Moti koristi smartphone tehnologiju za jednostavno i praktično snimanje ključnih varijabli koje se tiču stanja šuma. Aplikacija je posebno dizajnirana za šumarske stručnjake da na jednostavan, troškovno učinkovit i pouzdan način zabilježe ključne dendrometrijske varijable poput bazalnog područja, broja stabala po hektru, visine i debljine stabla. Kemera financiranje namijenjeno je kao potpora upravljanju privatnim vlasnicima šuma. Svrha akta o financiranju održivog šumarstva Kemera je ekonomski, ekološki i socijalno održiv napredak u korištenju šuma i drvne sirovine. Woodvetija projektom se želi potaknuti potražnja za lokalnim švicarskim drvom pomoću ciljanih reklamnih mjera. U kampanji se nastoji naglasiti ekonomska, ekološka i društvena vrijednost održivog gospodarenja šumama, podizanje svijesti o važnosti održivog gospodarenja šumama i prihvatljivih šumsko-kulturnih mjera u švicarskim šumama, upoznavanje različitih koristi za društvo. Martelloscopes je dio šume veličine 1 hektara na kojem se vrše testiranje i mjerenja u svrhu prikupljanja statističkih podataka za cijelu šumu. Koristeći softver i mobilne uređaje, koncept omogućava izravnu povratnu informaciju o odlukama u šumarstvu i povezanim ekološki i ekonomskim učincima. Šumarski stručnjaci, donositelji odluka, znanstvenici ili druge zainteresirane skupine mogu izravno i objektivno na terenu razgovarati o različitim strategijama upravljanja i njihovim posljedicama. Bavarska šumarska škola je trening i edukacijski centar koji pruža potporu šumarskim udruženjima u ispunjavanju njihovih zadataka. Odgovorno je tijelo za obuku poduzetnika i stručnjaka koji žele dodatno usavršavanje. Poduzetnici koji rade u djelatnosti grijanja i topline proizvode toplinu za kupce korištenjem obnovljivih krutih biogoriva. Posljednjih desetljeća ovaj operativni model postaje sve češći u Finskoj. Oko toplotnog poduzetništva formirali su se različiti sektori vještina kao što su obuka, istraživanje, savjetovanje i proizvodnja opreme. Klaster znanja o toplotnom poduzetništvu osnovan je u Finskoj. Sjeverna Rajna-Vestfalija je najgušće naseljena država u Njemačkoj. Intenzivnije nego bilo gdje drugdje ovdje šume imaju ekonomsku, ekološku i socijalnu funkciju. Klimatske promjene i sve veća potražnja za resursima zahtijevaju dodatne zahtjeve i brigu za šume. Da bi se ispunili svi ti zahtjevi, šumama se mora gospodariti na način koji je održiv i obziran za budućnost. Ovim projektom se nastoje pronaći zajednička rješenja između svih dionika, koja će pridonijeti održivom upravljanju šumama i prirodom.
VBV logistika, optimizacija lanca, sječe drveta i mobilizacija u privatnim šumama ima za cilj poboljšati protok informacija i materijala u procesu opskrbe drvom šumarskih udruga Traunstein, Rosenheim i Holzkirchen. Ekor je napredni kompozitni panel za zaštitu okoliša načinjen pretvorbom obilnih celuloznih vlakana, topline i tlaka. Ekor je razvijen na principima smanjenja i razvrstavanja otpada s ciljem rješavanja jednog od najizazovnijih ekoloških problema na svijetu, odlaganja i razvrstavanja otpada. Ekor omogućuje da se otpadni materijal, obično spaljeni ili odlagani, pretvore u jak i izuzetno svestran strukturalni kompozitni panel od kojeg se mogu proizvesti mnogobrojni ekološki, superiorni, netoksični, čisti i zdravi proizvodi visokih performansi za široku primjenu i različita tržišta. Foret Data je operativna kolaborativna platforma za sve dionike u sektoru šuma, drvo, papir. Svaki dionik ispunjava podatke koji se odnose na mjesto sječe, vrsta radova, površina, datum intervencije, procijenjeni obujam, karakteristike zemljišta, kako bi se popunili obrasci za deklaraciju na internetu, te se podaci šalju nadležnim službama, općine, udruge i drugo. Platforma pruža dionicima online alat za mapiranje, ucrtavanje, obilježavanje, izradu dokumenata, dijeljenje informacija i drugo. Aplikacija je razvijena za regiju u Francuskoj, ali se može prilagoditi i za druge regije. Protok podataka između partnera u šumarstvu i drvnoj industriji je nepredvidiva prepreka u pogledu vremena u lancu opskrbe. Danas se sve informacije i dokumentacija odvijaju papirnatim putem, dok su digitalna rješenja skupa i komplicirana za upotrebu. Eldat omogućuje prijenos svih potrebnih podataka te predstavlja važan alat u upravljanju lancima opskrbe. Neosilvak, online aukcija drvne sirovine, ima za cilj korištenje novih tehnologija kako bi se sustav prodaje drva učinio ekonomičnim i dinamičnim, te da olakša razmjenu informacija kako bi se povećala mobilizacija drva i uključili vlasnici šuma u upravljanje. Prodaja se može pratiti na daljinu, putem interneta ili mobilnih uređaja. Sve je veća potreba za aktiviranjem vlasnika šuma da povećaju svijest o šumama i mobilizaciji drvne sirovine. To zahtjeva korištenje novih digitalnih alata za demonstraciju šuma i šumarskih operacija. Virtualna šuma je 3D vizualizacija koja kombinira stvarne podatke o šumi, GIS-u i tehnologiji. Koncept bio-A rafinerije predstavlja novi način proizvodnje prirodnih gnojiva primjenom metoda kružne ekonomije. U konceptu bio-A rafinerije drvni otpaci i biomulj iz tvornica papira se obrađuju u postrojenjima za bioplin koji proizvode energiju. Ostatak se osuši i koristi za proizvodnju peleta i prirodnih gnojiva. Koncept bio-A rafinerije je korištenjem otpadnih materijala iz drvne industrije i pepeo iz elektrana odličan je primjer kružne ekonomije i kaskadne uporabe drva. U pripremu smjernica uključen je ukupno 61 stručnjak. Tijekom 12 radionica za prikupljanje najboljih praksi i pripremu smjernica sudjelovalo je 250 sudionika. U okviru analize lanca vrijednosti identificirano je 210 organizacija. Također, organizirano je 10 radionica za razvoj poslovnih ideja s dionicima. 4 ideje odabrane su kao novi inovativni projekti. Pametna organizacija prikupljanja otpada kao izvora sirovine za proizvodnju novog proizvoda te certificiranje recikliranog drva, kaskadna uporaba drva. Projekt obuhvaća organizaciju drvno-prerađivačkih tvrtki zainteresiranih za proizvodnju primjenom novih metodologija, ponovne uporabe drva. Ciljevi projekta su doprinos smanjenju drvnog otpada, povećanju proizvodnje proizvoda od drvenog otpada, povećanju dodane vrijednosti proizvoda, razvoj sustava certifikacije proizvoda proizvedenih od ponovno upotrebljenog drveta, promocija recikliranja i zaštita okoliša i jačanje svijesti o ekološkoj strani projekta. Katalog najboljih praksi i inovacija objavljen je i dostupan javnosti putem internet stranice Rosewood mreže. Međuregionalne smjernice su posebne smjernice za prijenos najboljih praksi za svaku pojedinu Rosewood regiju. Analiza lanca vrijednosti, mapiranje dionika s postojećom bazom podataka, mapiranje svih dionika lanca vrijednosti Rosewood zemalja i baza podataka dostupna na Rosewood internet stranici, predviđa sofisticiranu pretragu potencijalnih partnera, povezuje dionike i po završetku provedbe projekta. U svakoj regiji je kao jedan od rezultata projekta pokrenuta priprema jednog projekta, nastavno na održane radionice regionalnih dionika na temu razvoja poslovnih inovacija. Poruka i tog projekta je upravo ta da se šumari na način kako i eksploatira spačvanski bazen na način da ne bi ugrozila se biološka raznolikost. To je dakle skup raznih mjera što se kad je u pitanju i šumarenje i zaštita prirode kao takva i Hrvatskih voda koje isto trebaju značajno participirati u tom spačvanskom bazenu. I tu ima raznih mjera dakle, koje su propisane po zakonu, a naravno i ljudi koji su stručnjaci za takve ekosustave paze i uglavnom uvažavaju
u zadnje vrijeme sve više i više, otkad je svijest o zaštiti prirode vrlo istaknuta i kao takva se drugačije sad tretira nego, ne znam, prije 20-30 godina. Jel? Dakle, zaštita prirode je nešto što je danas u trendu, a i ovi svi globalni procesi gdje zapravo dolazi do toga da se uništava čovjekova staništa i okolina i tako dalje, gdje zapravo pokušavamo spasiti ono što se spasi da ne bi došlo do toga da nam priroda uzvrati udarac takav od kojeg se više civilizacija neće oporaviti. U okviru projekta Rosewood su napravljene i analize obrazovnog, financijskog i političkog okruženja za održivu uporabu drvne sirovine, analize obrazovnog sustava u svakom centru, analize raspoloživih izvora financiranja, analize političkog konteksta svake regije. Organizirane su 4 Wood to Excellence radionice s dionicima na kojima se raspravljalo o rezultatima analiza spomenutih područja. Izrađeno je i izvješće s preporukama vezanim za obrazovanje, obuku, financijske instrumente i preporuke za donosioce odluka. Jako puno koristi jer na svim konferencijama i sastancima možemo komunicirati direktno sa dionicima Rosewood projekta diljem svijeta i iskoristiti najbolje prakse. Kad imamo nekakav prijedlog ili nekakav upit kako nešto napraviti, u principu uvijek je dobro kad možete od nekakvih svjetskih stručnjaka dobiti ideju i prijedlog kako to unaprijediti i napraviti. Tako da Rosewood projekat je meni osobno iz Spačvi donio dosta ideja i pomoći pri poboljšanju, pogotovo ovog dijela naše kaskadne uporabe drva. Iako projekt Rosewood završava u siječnju 2020. godine, odobren je nastavak projekta Rosewood 4.0 s 21 partnerom iz 18 europskih zemalja. Naime, i projekt Rosewood 4.0 je financiran iz programa Obzor 2020 koji predstavlja okvir politika EU za financiranje razvoja i rasta s različitim metodama usmjerenim na zajedničke strateške ciljeve, izvrsnost, konkurentnost i inovacije, pametan, održiv i uključiv rast. Centar kompetencija DOO za istraživanje i razvoj jedina institucija s područja Vukovarsko-srijemske županije u odabranom društvu nositelja i partnera na uspješnim projektima financiranim iz programa Europske unije za istraživanje i inovacije Obzor 2020. Vrijednost projekta je 2 milijuna eura, a trajanje projekta od siječnja 2020. do prosinca 2021. godine. Glavni cilj projekta je nastaviti s provođenjem akcija Rosewood mreže s naglaskom na digitalizaciju, postaviti opsežne materijale namijenjene praktičarima, razvijati i prenositi nove ideje i obučavati praktičare. Glavna ciljana skupina, udruge vlasnika šuma, šumari, šumarska i drvna industrija. Regije su u projektu Rosewood 4.0 grupirane u 5 centara: srednje-zapadna, jugozapadna, sjeverna, srednjoistočna i jugoistočna Europa. Rosewood 4.0 se temelji na dobro uspostavljenoj Rosewood mreži regionalnih centara, koja povezuje dionike cjelokupnog lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije kako bi ojačala održivo korištenje drva u Europi. Ovaj novi projekt poseban naglasak stavlja na digitalizaciju i digitalne alate za osposobljavanje i treniranje, omogućujući praktičarima dijeljenje znanja s mnogo širim učinkom. Fokus na IKT rješava 2 glavna izazova u mobilizaciji drva: bolji pristup resursima, okrupnjavanjem šumarskih posjeda i povećanje količina i transparentnosti. Zbog opsežnog širenja najboljih praksi, tehnoloških i netehnoloških inovacija, kao i rezultata istraživanja, izravno se doprinosi nacionalnim i regionalnim sustavima poljoprivrednog znanja i inovacija u šumarstvu. Također, gradi se učinkovito sučelje za EIP Agri i EIP, podržane od europskih mreža EFI i Innova Wood. Navedeno uključuje različite aktere u svrhu smanjenja jaza u znanju, povezivanja i prinosa znanja i najboljih praksi među dionicima šumarstva i drvne industrije cijele Europe. U otvorenom inovativnom okruženju, koordinacija regionalnih centara omogućuje i nove mogućnosti korištenja inovacija i potiče poslovna partnerstva među dionicima, usklađena s lokalnim i regionalnim razvojnim planovima, radi dopune postojećih ili pokretanja novih operativnih grupa unutar EIP Agri. Odgovarajući na neposrednu potrebu za širim dijeljenjem IKT rješenja u šumarstvu, Rosewood 4.0 doprinosi unapređenju konkurentnosti šumarstva i drvne industrije i nužno razvoju ruralnih područja u okviru europske bioekonomije.